Dobra večer, poštovani gledatelji, gledate U ime naroda. Danas je 15. svibanj, datum koji u Hrvatskoj nacionalnoj memoriji ima posebno značenje. 30. travnja 1996. godine Zastupnički dom Hrvatskog sabora proglasio je spomendan na žrtve Bleiburga i Križnog puta. Tim povodom na čelu odbora je po definiciji po toj odluci Sabora predsjednik Sabora. Tim povodom danas mi je radost i čast objaviti da je s nama predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković. Dobra večer, dobro mi došli. Dobro večer vama i gledateljima. Na što vas asocira 15. svibanj? Pa evo, u subotu smo obilježili još jednom taj dan. To je jedan od događaja koji je obilježio modernu hrvatsku povijest. On je po svojoj biti tragičan. To je dan koji je u crno zavio brojne hrvatske obitelji. Radilo se o jednom zločinu iz odmazde. Zločinu koji je počinjen, a o kojemu se nije govorilo 45 godina. Dakle, rekao sam to i na Mirogoju, ponovit ću i ovdje jer je jako važno. O njemu nisu željeli govoriti oni koji su ga naredili i oni koji su izvršili taj zločin. Ali ono što je strašno, o njemu su šutjeli i oni koji su bili žrtve. Članovi obitelji ubijenih, oni koji su preživjeli Križni put, bojali su se o tome govoriti. To je bila skrivena tema. Tek početkom 90. godina ona postaje javna i tada su brojni svjedoci u stvari šutjeli. Dakle, toliko je bio strašan taj strah koji su osjećali, nelagoda koju su im komunistički vlastodržci utjerali u kosti, da je ostala jedna sada praznina. Nažalost, oni koji su to činili, koji su zapovjedili, svjesni su bili da će ipak protok vremena odagnati sa njih, odnosno pokušali su da to s njih odagna krivnju, ali evo, ipak ostao je taj datum u kolektivnoj memoriji hrvatskog naroda. I lijepe su poruke bile upućene i od novog nadbiskupa Kutleše iz Maclja, mjesta gdje je održana i sveta misa. Dakle, mi moramo znati što je istina. Da bismo išli i prema pomirenju i budućnosti, naše mlade generacije, novi naraštaj, moraju poznavati hrvatsku povijest i znati istinu i o totalitarizmu iz Drugog svjetskog rata, o nezavisnoj državi Hrvatskoj, ali isto tako i o totalitarnom karakteru komunističke Jugoslavije, uz ono što sam i tada naglasio, epizode koje su zaista bile zločinačke. Od Križnog puta, od Golog otoka, od likvidacija hrvatskih emigranata. To je bio organizirani zločin, to je bio državni zločin i o tome mi moramo jasno progovarati kako bi naši mladi znali kako smo se u stvari teško izborili za slobodnu i nezavisnu Hrvatsku i kroz što smo sve prolazili i kroz što su generacije naših predaka prolazili da bismo mi danas ostvarili pak taj cilj. Gospodine predsjedniče, vi ste, pratio sam vašu poruku na Mirogoju u subotu. Vi ste tu bez trunke rezerve i vi i predsjednik vlade Plenković jasno ukazali da je bivši režim, dakle bivši jugoslavenski komunistički režim od 45. do 90. godine bio totalitarni režim. Uz to ste vi dodali i ove elemente koje ste sad rekli da je imao čitav niz zločinačkih elemenata, zločinačkih politika. S obzirom da se u Hrvatskoj taj put hrvatskog naroda od 45. do 90. godine naziva ili diktaturom ili nedemokratskim nekakvim poretkom ili autoritarnim režimom. Jeste li slučajno izabrali ovaj pojam totalitarni? Pa nisam, on se nekako manje koristi danas nego što se koristio u desetljećima koja su prethodila ovim godinama. Čitali smo već kao mladi stranu literaturu gdje se govorilo o totalitarizmu i lijevom i desnom. Mi smo desni totalitarizam kao društvo jasno osudili. Međutim, u hrvatskom društvu još uvijek postoje i političke snage i medijski zagovornici u stvari komunističke Jugoslavije. Nisu oni tu izravni u tome, ali čitavim nizom sofisticiranih manevara pokušavaju relativizirati totalitarni karakter bivše države. A opet zbog naših mladih treba podsjetiti da je to bila država koja je likvidirala političke protivnike, koja ih je ostavljala bez posla, koja ih je proganjala,
da je to bila zemlja u kojoj nije bilo više stranačja, u kojoj nije bilo privatnog poduzetništva, gdje nije bilo slobode misli, gdje si zbog jedne pjesme mogao završiti u zatvoru. Danas kad govorimo o našoj djeci da, ne znam, zbog Ustani Bane ili Marijane su ljudi završavali na robi, oni to ne mogu shvatiti. Dakle, mlad čovjek danas ne razumije ili teško shvaća što je to totalitarizam, zato što živi u uvjetima slobode, gdje svak može izraziti svoje mišljenje. To je dobro i to tako treba biti, ali isto tako mlade moramo educirati o onome što je prethodilo slobodnoj i demokratskoj Hrvatskoj. Jer zlo se može ponoviti. Vidimo danas rusku agresiju na Ukrajinu, vidimo da ponovo jača taj element totalitarnog i u ruskoj državi. Znači, takve stvari ciklički se mogu ponavljati. Da bismo očuvali naše društvo, moramo znati što se je događalo prije nego što smo imali našu demokratsku. Mnogi će u Hrvatskoj koji se potpuno slažu sasvim sigurno s ovim o čemu govorite i što govorite, jer su to na kraju krajeva iskustvena pitanja i pitanja koja generacije znaju, naravno. Međutim, upravo kad govorite o mladim generacijama, naraštajima koji ne pamte čak ni Domovinski rat, koji su nakon 2000. godine stasali, koji sad polako već postaju punoljetni građani ove države, naravno nemaju to iskustvo. Kako tumačite onda, a to pitanje ne namjeravam ići u smislu komentiranja ponašanja jednog Tomaševića, Sandre Benčić, ne znam nija, cijela jedna generacija mladih ljudi koji su potpuno prihvatili relativizaciju tog režima, nemaju vlastitog iskustva, ne znam imaju li njihove obitelji, kakav odnos. Je li to pokazatelj da smo negdje nešto propustili kao država, kao nacija, usprkos i ratu i svemu ostalome? I kako se suprotstaviti tom da upravo iz tih mladih generacija taj antifašistički maska koja prekriva zapravo totalitarni režim postaje danas institucionalno bitna, utječe u medijima, kroz političke strukture, akademske. Ima li rješenja? A živite u demokraciji i u demokraciji ljudi zagovaraju i bore se za svoje stavove, za svoj svjetonazor, za svoj politički program. Dakle, odabrali smo demokraciju i dobro je da jesmo i postoje i oni čiji nas stavovi ponekad smetaju, iritiraju, međutim ne možemo im oduzeti pravo da zagovaraju ono što oni smatraju da je dobro. Iznenađuje zaista da i nakon 33 godine od raspada u krvi te druge Jugoslavije i velikosrpske agresije na Hrvatsku još uvijek postoje oni koji relativiziraju karakter tog režima, ali postoje, tu su. Evo, čuli smo prije koji tjedan da čak neki predlažu i imena ulica u gradu Zagrebu po Milki Planinc. Kad sam čuo tu informaciju, prvo sam se nasmijao i mislio sam da se netko šali. Ali onda vidiš da je to stvarno mentalni sklop koji postoji u određenom broju glava i u gradu Zagrebu. I protiv toga se borimo svojim političkim stavovima, svojim svjetonazorom. Ja vjerujem da velika većina ljudi prepoznaje o čemu se tu zapravo radi i neće to nestati samo po sebi, ali bitno je da ona središnja politika, da one vrijednosti moderne Hrvatske države budu dominantne. Za to se možemo boriti samo političkim putem, političkim sredstvima. Za to se ne mogu boriti jedino političari, već i intelektualci, svi oni koji sudjeluju u javnom životu mogu dati svoj doprinos tome da Hrvatska bude istinski demokratska država, da se hrabro suoči sa problemima i izazovima koji su se događali u prošlosti i da imamo jasnu sliku onoga u kojem smjeru želimo ići. A mi smo zaista, kada bismo se vratili sada tih 33 godine, bili dio jedne totalitarne države, prošli smo kroz rat, kroz agresiju koja je bila krvava, izgubili smo 15.000 ljudi u velikosrpskoj agresiji, pobijedili, ušli onda u Europsku uniju i NATO. Mi nismo bili željeno dijete međunarodne zajednice, dakle bilo je puno otpora, bilo je i u unutarnjoj politici otpora, dakle, ali uspjeli smo sve to prevladati. I evo, ove godine postali čak i dio eurozone, šengenskog prostora, dakle sve velike one strateške ciljeve koji su definirani 1989. godine, Hrvatska je ostvarila. Okruženi smo zemljama koje povijesno su imale pretenzije prema hrvatskom teritoriju. Mislim, možemo sada otvoreno o tome govoriti. I Srbija, i Mađarska, i Austrija, i Italija, to su bile velike, moćne zemlje u određenim povijesnim situacijama
i željele su nas staviti u drugi plan, podjarmiti ili otkinuti dio našeg teritorija, poraziti naš identitet, međutim nisu uspjeli. Mi smo u stvari žilav narod. Ne znam koliko smo toga svjesni, jer često smo nezadovoljni zašto i ova pitanja koja postavljate i koji sam sebi često postavljam, zašto je to još tako. Zato što to tako u demokraciji mora biti. Ali bitno je da ona središnja politika, ona koja najbolje odgovara na izazove vremena, koja je u najboljem interesu Hrvatske države, hrvatskog društva, hrvatskih ljudi, bude ta koja je dominantna. A jedan dio ljudi u Hrvatskoj koji je nesumnjivo, dakle, evo idemo ovako stvari gledati, svibanj je mjesec, dakle, koji snažno obilježava hrvatski narod. 6. svibnja su 90. godine završen drugi krug, definiran demokratski tranzit, dakle HDZ je pobjedio i stvorene su osnove za stvaranje demokratske države. Suverene, neovisne, doduše to je trebalo kasnije potvrditi. Onda je u svibnju, 19. svibnja naredne godine išli smo se državnim referendumom o samostalnosti Hrvatske. U svibnju je rođen 23. svibnja Ante Starčević, otac domovine i drugi otac domovine, dakle lider hrvatskog naroda 90. godina, 14. jer jučer smo to obilježili, Franjo Tuđman. U svibnju, vi ste nedavno obilježili, su otišli neki ljudi. Otišao je Gojko Šušak, otišao je Janko Bobetko. Danas obilježavamo dan obitelji, dakle svjetski dan obitelji, jučer je Majčin dan, a 25. će jedan dio tih struktura iz totalitarnog režima obilježavati rođendan maršala Tita. I sad, kad neko sa strane to gleda, dakle neki europejac, neutralan koji poznaje određene stvari, kakav on dojam može steći zapravo čiji smo to mi narod? Kakav smo to mi narod? Pa dobro, mislim da i drugi narodi imaju svoje drame i tragedije kroz koje su prolazili, ali mi smo zaista dio jednog prostora u kojem se susreću i civilizacije i raskrižje koje je uvijek bilo zanimljivo velikim silama. Tako da nije čudno da su nam se događale i takve povijesne stvari. Međutim, nemojmo sad gledati isključivo sebe. Uzmimo i druge. Pogledajmo Mađare što se njima događalo povijesno, Austrijance, Slovence koji su dijelili sličnu sudbinu kao i mi. Ali moramo ići za onim što je naš interes, što su naše vrijednosti. Spomenuli ste Antu Starčevića, on je prvi koji je jasno definirao u političkom smislu potrebu da hrvatski narod ima svoju državu. Zato ga i nazivamo ocem domovine. To je bilo negdje u drugoj polovici 19. stoljeća. I sad taj put je zaista bio dugačak, trnovit. Mijenjali su se državna uređenja u kojima je Hrvatska živjela i preživljavala, ali došli smo do onoga čemu smo težili. Tu je zaista veliko povijesno djelo doktora Franje Tuđmana, koji je isto tako jučer je bio njegov rođendan. I kad ste već spominjali cijeli taj 5. mjesec koji je iznimno, ali završava 35. danom državnosti. Dakle, upravo jedna sjajna simbolika koja ukazuje da smo prevalili težak put, ali da smo cilj ostvarili. I sada moramo graditi naše društvo, otkloniti one probleme koji u njemu jesu, s tim da kada gledamo reakcije države i na COVID krizu i na ovo što se događa nakon agresije Rusije na Ukrajinu, mi smo danas puno čvršće i stabilnije društvo i država nego što smo to bili donedavno. Razgovaram puno sa svojim kolegama iz drugih zemalja. Neke od njih su nam donedavno bili modeli ili uzori u tome kako su funkcionirali kao demokracije, kao ekonomije. Međutim, danas gledaju na nas sa popriličnom, a neću reći ljubomorom, ali postoje neki elementi koji danas izdvajaju Hrvatsku od drugih zemalja. Dakle, osim što smo ostvarili taj ulazak u Schengen i euro, mi smo se pozicionirali kao energetsko čvorište u ovom dijelu Europe sa LNG-em i JANAF-om. Mi bilježimo stope rasta koje su pri vrhu Europske unije i u 22. i u godini prije toga, 21. Tranzitno smo vrlo atraktivni, isto tako dio smo NATO saveza. Iduće godine doći će nam i borbeni zrakoplovi, Rafali.
oklopna vozila, Bradley, dakle i vojno jačamo. Mislim, ne volim sada da ne ispadne da samo govorim pozitivno, ali to su zaista činjenice. Ima jako puno i nedostataka. Mislim, jasno je to i vama. Dakle, jednostavno cijeli spektar stvari. Prije svega imam dojam da je Hrvatska u tom jednom makroplanu napravila ozbiljne, to je neosporno. Dakle, od 90. do danas to su strašni rezultati i u generaciji. Dakle, međutim, činjenica je da unutra, u samom sustavu, društvenom poretku, državnom uređenju, ima čitav niz nedostataka. Ali kad spominjate, sad sam vas pratio, govorite, usporedimo se sa Slovenijom, Mađarskom, dakle Slovačkom i ne znam tim okolnim zemljama, Italijom, nešto duše teže. Međutim, meni se čini, i kako vi na to gledate, da je Hrvatska od mainstream medija do čak i političke scene, pogotovo desne, nažalost, scene, zakovana za odnose i usporede sa Srbijom. Pa se u svim prilikama stalno događa da mi nešto prenosimo, da se našim medijima daje golemi, da nas se uspoređuje. Šta to mi? Otkud tolika fascinacija Srbijom? Jesu li to spinovi zapravo izraz slabosti ili je to nekakav specijalni rat? O čemu se tu radi? Ekonomski smo se mi okrenuli prema Europskoj uniji, 70% trgovine vam je sa zemljama članicama Europske unije. Turistički, energetski, dakle dio smo postali tog svijeta sigurnosno i politički potpuno, ali kulturološki i dalje tinja ta želja za post-jugoslavenskim prostorom, kako ga je sjajno definirala u ovom eseju profesorica Kasapović. Zašto je to tako? Pa vjerojatno je nekoliko razloga. Postoje tržišni razlozi zato što velike te kuće koje ulaze u ovaj prostor teže objedinjavanju, vjerojatno i medijskog prostora i kulturnog prostora. Tako da su to pragmatični neki razlozi koji su i financijske prirode. Ali sasvim sigurno da postoje ljudi koji žale još za tim vremenom, žale za tim dobom, što možda iz obiteljskih razloga, jer su se tada bolje osjećali, možda imali utjecajnije uloge u društvu nego što ga imaju sada. I oni pokušavaju, čini mi se, iako je prošlo 33 godine, prikazati to razdoblje puno boljim nego što je bilo bivše države, da bi danas mogli opet zagovarati određene vrijednosti koje su po meni promašene i nisu u interesu hrvatskog naroda. Ali opet vraćam se na što sam već rekao. Živimo u demokraciji. Oni izlaze sa svojim idejama. Mi izlazimo sa svojim idejama. Hrvatski narod na izborima daje potporu opciji koji pripadam. Ovo nas može smetati, ovo nas može iritirati, ali to ne možete zabraniti. Dakle, argumentirana rasprava, politički rad, političko djelovanje, politička borba u konačnici dovodi do toga da ova hrvatska opcija ostvaruje svoje ciljeve. I meni je to zaista čudno, ta usporedba sa Srbijom i sad kad su se dogodili ovi tragični događaj, stvarno duboka sućut svima onima kojima se to dogodilo i obiteljima. Međutim, nije isto hrvatsko društvo i srpsko društvo. Teško je tu povlačiti paralele kada jedan dio hrvatskih medija prikazuje to kao da je bilo skoro pa kod nas. Mi smo danas zemlja koja je ostvarila sve svoje ciljeve, koja je demokratska, slobodna zemlja. Srbija je daleko od toga. Može li se to što se događa tamo, mislim, ako isključimo stvar da se uvijek nešto može dogoditi. Dakle, uvijek postoje ljudi koji na individualnoj razini mogu napraviti zločin ovoga tipa ili onoga. Ali gledajući to kao pojavu, jesu li uzroci i pretpostavke u društvu slične u Srbiji i kod nas? To je bit stvari koji sam... Ja nemam taj dojam. Dakle, Srbija ne funkcionira u potpunosti kao demokratska država. Srbija je dosta militarizirana. Oni još imaju duboke probleme unutarnje političke zbog toga što će morati priznati Kosovo u nekom trenutku. Oni su opterećeni svojim vezama prema Rusiji. Dakle, oni su zemlja koja bi i Zapad i Rusiju, a to je u uvjetima rata više nemoguće ostvariti. Dakle, njihove frustracije su velike. I sve to očito proizvodi jednu atmosferu u društvu koja je dovela do takvih tragičnih događaja. Naravno da se to može dogoditi i u drugim zemljama, ali gledajte i reakcije državne vlasti tamo. Ja to ne mogu zamisliti da bi se kod nas takvo što moglo događati i država bi na potpuno drugačiji način reagirala. To još nešto. Razgovarao sam s mnogim ljudima nakon ovih događaja u Beogradu i postoji jedno mišljenje da zapravo netko ko je sijao pakao
20 godina u interesima zbog ciljeva imperijalne nacionalne politike. A Srbija je vodila 10 godina ratove protiv svih svojih susjeda. Godinama kasnije amnestirala zločince, 1000 ljudi su se povukli, dakle ljudi koji su ukaljali ono i obrazi, i čast, i sebe, i svoga naroda, i svega. Vratili su se u Srbiju i oni su nekažnjeni, postali su nekakav, što rekne Vučić, krem de la krem Srbije. Je li to akumulirani zločin koji se mora negdje na neki način eruptirati u odnosu na Hrvatsku koja nema takvih problema? A ne bih sad, nisam tako dobar poznavatelj srpskog društva da bi sad mogao dati jasne dijagnoze. Pratio sam što se je događalo, pratio sam i reakcije predsjednika Srbije koje su mi bile nadrealne. To se sve tamo pretvorilo sad u jedan politički okršaj, obračun. Dakle, očito da postoje korijeni i razlozi zašto se sve to na taj način događa. Ali živimo u vremenu gdje se događaji stalno izmjenjuju i tragični događaji. Vidite da toga nisu imune takvih događaja ni najdemokratskije zemlje, one za koje smo smatrali da su sigurne, pa im se to događaju, pa im se događaju takve stvari. Dakle, treba tu biti oprezan, ne se naslađivati iz problema koje imaju drugi, ali isto tako opet vratiti se ovdje, analizirati vlastite kvalitete, vlastite slabosti i popravljati ono što je eventualno loše. Jer meni je fascinacija, dakle, u Hrvatskoj postoji jedna kultura, doduše nešto marginalnija, da je tako nazovem, i sklonija je desnom, tom jednom nešto, ekstremnijem desnom, radikalnijem desnom spektru. Stalna fascinacija Srpskom akademijom, pa se govori o memorandumu 2, memorandumu 3, ja ne znam dokle su dogurali, možda 4, 5. To su stvari koje ne postoje. Definitivno, možda je negdje neko nešto napisao, a s druge strane, i stalno se godinama stvara jedna klima od toga, zanemarujući to da od nas ipak zavise neke stvari ovdje. S druge strane, kad Hrvatska akademija kao prošle godine objavi neku vrstu nacionalnog programa, gotovo se niko ne osvrne na to. Kad Hrvatska akademija zauzme stav o hrvatskom jeziku, o čemu ćemo nešto kasnije govoriti, ne obraća se pozornost jer to sve jugoslavenčine. Je li ta kultura državnosti zapravo, koliko državna politika može na to utjecati, kako pokrenuti akademske krugove, kako pokrenuti medije u kojima postoje određene stvari, da se tu napravi ravnoteža i stvori jedno, evo na temelju ovih stvari o kojima vi govorite, koje realno svi možemo vidjeti, samopouzdanje, da se malo više poštujemo, a ne stalno uspoređujemo sa Srbijom. A došli ste baš do ovog ključnog izraza koji sam ja htio upotrijebiti, samopouzdanje, samouvjerenost. Moramo shvatiti da smo kroz ovih 30 godina pobijedili u nametnutom ratu. Krenuli smo u taj rat višestruko slabiji od agresora. Nakon toga, opet kažem, nismo mi bili zemlja kao Ukrajina koja danas ima čvrstu potporu zapadnog svijeta. Mi smo imali jako puno onih koji nisu željeli da se Jugoslavija raspadne, tek vlastitim snagama i borbom smo doveli do toga da nas moraju priznati i kasnije uzeti u integracije i Europsku uniju i NATO. Ali mi smo sve to napravili i sad ušli smo u taj krug od 15 zemalja, što je predsjednik vlade rekao, pa su zlonamjerno to interpretirali da je on rekao da smo najbogatijih. Ne, nego je to fakt. Dakle, EU, NATO, Euro i Schengen. Samo je 15 zemalja u tom krugu. I sa te pozicije, ako si svjestan toga, ako si svjestan i svojih vrlina i svojih mana, možeš biti samouvjeren znajući da je puno toga dobro, a ono što još eventualno nije, to treba doraditi i promijeniti. Zašto cijelo vrijeme pogled prema Srbiji? To morate pitati te ljude. Posebno me tu čudi hrvatska desnica koja bi prva trebala biti zadovoljna onim što smo ostvarili, ali kao da je njima glavni cilj ne voditi polemike svjetonazorske i političke s ljevicom, nego kao da je glavni cilj udarati u HDZ kako bi došli je li to nedostatak relevantnosti i znanja? Jer ako nema ništa lakše ko naći neprijatelja, ne znam nija, dakle u nekom drugom, u nekoj provokaciji, spinu, boriti se protiv nekog fiktivnog ili stvarnog, ne znam nija, nekoga umjesto rad na konstruktivnim stvarima ovdje. Je li to pitanje? O čemu se radi? Apsolutno jedan od razloga zašto se to događa je upravo ovo. Da bi danas vodili ozbiljnu politiku, vi morate znati odgovoriti na izazove s kojima se mi danas srećemo. Oni su sigurnosne prirode, gospodarske prirode, tehnološke prirode.
Danas je jedna od ključnih tema koje zanima mlade zaštita okoliša, klimatske promjene, digitalna transformacija. Da biste o tim temama mogli govoriti, morate o njima nešto znati. Da, uvijek je puno lakše lupati po Srbiji i optuživati, ne znam, HDZ da je nedovoljno odlučan, kritičan prema Srbiji. Međutim, mi smo u toj igri povijesnoj daleko nadmašili Srbiju. Nama je čak, kad gledamo sada iz interesa i pozicije Hrvatske države i hrvatskog naroda, pa nama je u interesu da u Srbiji ojačaju te proevropske snage. Tim više što je rat Rusije i Ukrajine doveo do toga da se miješaju ponovo karte u međunarodnoj zajednici. Pa nije nama u interesu da na granicama istočne Hrvatske imamo proruske države koje su k tome još i agresivne ili militantne. Dakle, naš je interes da se taj prostor europeizira. I mi sa svojim iskustvom, svojim znanjem to možemo učiniti, pomoći im. Ne zato što to neko od nas traži, nego zato što je to naš interes. Ali za to opet morate imati samopouzdanje, opet se vraćam na ovo. Nema više straha od onih koje smo prestigli, koje smo na neki način pobjedili povijesno, nego moramo razmišljati o dobrobiti hrvatskih ljudi. A sloboda, mir je nešto što je danas iznimno bitno da bi se mogli gospodarski razvijati, da bismo mogli imati turizam. Nama je važno da nam je susjedstvo stabilno i mirno. Ono to trenutno nije. Srbija još uvijek ima problem s Kosovom. Crna Gora, vidjeli ste kroz kakve mijene prolazi. Da. Bosna i Hercegovina neću ni spominjati, a tamo su nam i Hrvati koje moramo zaštititi u slučaju bilo kakvih isto tako promjena koje se mogu događati. Znači imamo čitav niz izazova na prostoru jugoistoka Europe na koje najbolje i najsnažnije možemo odgovoriti upravo na ovaj način, kroz integriranost u zapadni prostor, u Europsku uniju i NATO. Ta integriranost definitivno formalno je postignuta, nema nikakve sumnje i na kraju pretpostavke za integraciju su ispunjene, dakle to je i sadržaj i kvaliteta. Ali meni se čini da u Hrvatskoj i dalje, dakle u samoj strukturi, esenciji društva, čitav niz, evo stvari neke smo i spominjali ovdje i vi ste to istakli u govoru, postoji, dakle, pod tom krinkom antifašizma. Evo jedno izravno pitanje, dakle, kad je to u pitanju. Godinama se u Hrvatskoj promiče s te ljevice da je antifašizam ustavna kategorija. Nije. To je kategorija zapisana kao i sve ostale, dakle, razvoj, ta kronologija razvoja hrvatske državnosti od kneževina do 90. godine i temelja Domovinskog rata. Kako je moguće da, dakle, pod krinkom pod antifašizmom danas koji ne može funkcionirati ako nema fašizma, a fašizma definitivno u Hrvatskoj, to će i najobjektivniji promatrači i najrigorozniji reći da ga nema ako isključimo koje incidente. Kako je moguće da se totalitarna esencija jedne države do 90. godine danas prodaje, pa čak i dobija potporu u europskim nekim krugovima pod krinkom antifašizma, koji je zapravo inačica, koji je zapravo prosovjetske tipa? A dobro, antifašizam je globalna vrijednost. I Zapad, budem došao do toga, dakle i Zapad počiva na pobjedi u Drugom svjetskom ratu nad fašističkim snagama. Tako da taj antifašizam treba biti s time vrlo oprezan, upravo zbog manipulacija i zlouporaba koje vrlo često dolaze s lijeva. Jer ako kritiziraš komunizam, onda vrlo oni često kažu da ti u stvari kritiziraš antifašizam jer si fašist. To je bio model, sjećate se, iz Jugoslavije. Da, kada si bio protiv onog režima, onda bi vrlo često čovjek dobio optužbu da je za NDH. Pa nekakav, to je po meni i danas u određenim krugovima prisutno, da svaku kritiku totalitarne Jugoslavije, pa i ovo komemoriranje žrtve Križnog puta, oni proglašavaju slavljenjem nezavisne države Hrvatske, što nema nikakve veze, jer smo jasno osudili i konsenzualno je u Hrvatskoj osuđena nezavisna država Hrvatska, osim nekih političkih marginalaca koji su politički promašeni jednostavno. Međutim, kada se radi o osudi totalitarnog režima komunističke Jugoslavije, tu ćete vrlo malo glasova s ljevice čuti koji će potvrditi te teze. I sada, na komemoraciji za blajburške žrtve, na Mirogoju nije bilo nikoga od predstavnika političke ljevice iz Hrvatskog sabora. Bio je na misiji u Maclju kolega Pavić iz Socijaldemokrata, dakle njega sam vidio, ali i to mi je nejasno. Oni koriste očito taj izraz antifašizam da bi prikrili, i to je, zašto kažete zašto? Zato što je to jedina
jedina vrijednost na koju se oni mogu pozivati da bi štitili totalitarni komunistički poredak. Jer ako ogolimo i ako maknemo taj antifašizam, onda nam ostaje 45 godina totalitarnog režima. Da, istina. I onda oni tu više imaju slabe argumente za polemiku. A uvijek nas vraćaju onda na 45. i kažu da nije bilo antifašista, ko zna što bi se događalo s Hrvatskom. I to jest istina. Mi ne znamo, mi ne znamo što bi i kako bi izgledalo ovo područje i da nije bilo pobjede nad fašističkom Njemačkom i saveznicima Njemačke. Međutim, ono što se događalo od 45. do 90. u mnogome je anuliralo te pozitivne zasluge koje su postojale. I sad tu treba argumentirano, istinito o tome govoriti. I ne treba se tu bojati, izbjegavati tu temu. Jer ljudi to izbjegavaju jer odmah dobiju etiketu. To je model jedan po kojem radi značajan dio ali nije li prejak taj pritisak na ljude koji otvoreno govore o tim stvarima? Pa ti ljudi se moraju nositi s time. Znate, mi smo u politici već naučili na žestoke udare, kritike, uvrede. Svako ko želi sudjelovati u javnoj debati, u javnom prostoru, mora biti spreman da će trpjeti i udarce i vrlo često i ružne i uvredljive riječi. I svjesni su toga oni koji na taj način komuniciraju. Jer ako plasiraju jednu istinu u eter, a onaj ko želi suprotstaviti se toj istini, toj tezi, onda oni koriste to oružje difamacije, dehumanizacije i ja sam primijetio da jedan značajan broj ljudi umjerenih, građanskih, s desnog centra ne voli baš u tome sudjelovati jer će biti označen, etiketiran. Dakle, radi se o metodi koja je legitimna. Prokušana je i daje rezultate, ali traži sad od nas koji smo akteri na političkoj sceni, na javnoj sceni, na medijskoj sceni i određenu razinu hrabrosti. Tu se radi i o ravnoteži u medijima. Jako puno ljudi, dakle, s obzirom da se tu uvijek se priprema prije političke medijska kampanja, to vam je jasno, tu nema. I sad, predvorje svake ozbiljne materializacije, dakle, dobre politike, dobrih ideja, programa i svega, je, dakle, testiranje u javnosti. Tu imamo, mnogi će reći, ozbiljnu neravnotežu u javnosti, pa čak i u ovom radu koji ste spomenuli, sjajnom radu profesorice Kasapović, koja upozorava da su nositelji te postjugoslavenske, dakle, inicijacije u Hrvatskoj danas, dakle, čitav niz civilnih udruga od Centar za mirovne studije, Dokumenta, ne znam nija, koja je nositelj opet ove ideja oko defašizacije Zagreba s ovim, dakle, promjenama naziva ulica, ali spominje se i treći program Hrvatskog radija. Dakle, neću reći da je ona apsolutno u pravu. Činjenica je, evo nedavno, recimo, nevjerojatna je kampanja bila protiv izvanredne profesorice Vlatke Vukelić u medijima zbog njezine kandidature za dekanicu Hrvatskih studija, zbog toga što je jednostavno nekom palo na pamet da je ona kao istraživač, historiograf, dakle povjesničarka, osporila određene kanone bivšeg režima i da je to revizionizam i ta kampanja je urodila time da je rektor od nje tražio, dakle, očitovanje o tim optužbama, što je presedan u povijesti. Drugim riječima, na taj se način stvara jedno predvorje za ulazak u institucije, a onda to i vama i cijeloj Hrvatskoj otežava život. Može li država preko Hrvatske televizije, preko Sabora, preko bilo koga utjecati na stvaranje te ravnoteže, možda financiranjem ovim ili onim? Kako se tu postaviti? Ja vam kažem da je sve do čovjeka, do pojedinca i spremnosti da se boriš za svoje vrijednosti, za svoj svjetonazor, za svoj politički program. Mediji su uvijek kritični prema vlasti. Specifičnost hrvatskih medija je što je jedan dio ljudi iz bivšeg režima ostao pisati i mnogi od njih postali su vrlo utjecajni novinari. I ne može u demokratskom društvu država pretjerano utjecati i uopće utjecati na politiku medijskih kuća, na pisanje medija, ali imamo dovoljno prostora, pogotovo uz društvene mreže, da prezentiramo ono što smatramo da je ispravno. I nije samo Hrvatska zemlja u kojoj su mediji dominantno lijevi. U mnogim zapadnim zemljama jednostavno se takva situacija razvila.
nekako desni uvijek traže više prostora u ovoj političkoj borbi, u političkoj vlasti. Lijevi su više skloni medijima, NGO-ovima, nevladinim udrugama. Znači, to je jedan odnos koji mi ovdje živimo i doživljavamo i analiziramo ga, ali nije to drugačije puno i u nekim drugim zapadnim zemljama. Tako da, shvaćam ovo što me pitate, na to nema jednoznačnog odgovora. Svi koji sudjeluju po meni u toj političkoj sferi moraju biti spremni na političku borbu. I intelektualci isto tako ponekad se izložiti, makar to nije lagano, jer se znaju voditi zaista grube difamacijske kampanje i pusti se, kažem još jednom, u eter jedna istina, onda onaj koju ide pod navodnicima, onda onaj koji ide osporiti neće biti izložen argumentiranoj raspravi, nego difamaciji na osobnoj razini i onda se ljudi vrlo često povlače i onda ostaje ta jedna priča u eteru i mislim to je doktrina, to se tako radi već dugo. Da, kad je u pitanju, da samo još sekundu, odnosno malo zadržimo na toj politici komemoracije, dakle, mnogi će reći da je u Hrvatskoj zapravo nedostaje jedna osmišljena sustavna kultura, dakle politika sjećanja. Kad to govorim o tome da evo 96. godine Hrvatski sabor je kad je HDZ na vlasti, pokrovitelj dakle komemoracije žrtvama Križnog puta i Bleiburga. A s druge strane, često kad je SDP bio na vlasti, nisu pristajali na pokroviteljstvo. Do 90. godine počasni blajburški vod je potpuno prirodno odigrao epohalnu ulogu, podsjećajući, dakle, čuvajući tu uspomenu. Međutim, i danas je počasni blajburški vod glavni organizator toga, a tu se često spominju i ljudi koji su vrlo ranjivi u tom jednom medijskom spektru. Treba li država, i onda se vode rasprave, trebamo li položiti vijenac na Sutjesci gdje su poginuli hrvatski ljudi. Hrvatski ljudi su od Krbavske bitke, Sigeta, Gvozdanskog, dakle, cijeli spektar ljudi je vjerovao u ideale u tim trenucima, pa tako i na Sutjesci. Dakle, Hrvatski domovinski rat je zapravo bio erupcija tih ideala. Treba li objediniti tragom ovoga što je napravljeno kad je Vukovar u pitanju, što je Križni put, dakle, u pitanju, treba li osmisliti jednu zajedničku politiku, dakle, sjećanja, koja bi imala standardizaciju, gdje bi se neko državno tijelo umnih, mudraca, brinulo o tome da se, recimo, ne može događati da se provodi nekakva samovolja kad su u pitanju identitetske oznake ulica u Zagrebu, u Rovinju, u Splitu. Dakle, da tu se napravi jedna ravnoteža, da se zna što su stvarne vrijednosti civilizacije koje pripadamo, što su one koje pripadaju totalitarnom režimu. Je li tu Hrvatska treba nešto napraviti? Dakle, Sabor, Vlada, napraviti konsenzus o politikama, dakle, i stvoriti jednu zajedničku integraciju u kojoj će biti jasne barem minimalne stvari. A to ovisi o političkim odnosima snaga. Dakle, da je to lako napraviti, to bi se sasvim sigurno već napravilo, ali ono što mislim da je bitno, što se je učinilo kroz sve ove godine, mi imamo po meni dva ključna datuma koje obilježavamo i koje zaista s dignitetom svake godine kao država organiziramo i obilježavamo. To je Dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata i žrtvu Vukovara i Škabrnje, 18. studenog, i to je Dan pobjede i domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja, 5. kolovoza u Kninu. Što su dva temeljna dana koje prepoznaju, ja mislim, svi hrvatski građani. Vratili smo Dan državnosti, već sam to spomenuo, koji se obilježava na dan konstituiranja prvog Hrvatskog sabora. A imamo jako puno spomendana. Između ostalih i ovo o čemu smo govorili vezano za Bleiburg. Međutim, imamo spomen, recimo, pripojenja Istre Matici zemlji, pripojenja Istre, Rijeke, Zadra i otoka. Imamo pripojenje Međimurja Matici zemlji. Imamo 23. kolovoza sjećanje na žrtve totalitarnih i nedemokratskih režima. Dakle, uspjeli smo u jednoj mjeri kao država registrirati i obilježavati sve ključne datume važne za hrvatski narod. Postavili ste sad pitanje kako je moguće utjecati na promjene na lokalnoj razini, imena ulica, gradova. Smiju li to biti stvar, dakle, nekakve volje, ne znam, nekog lokalnog političara, dakle, pitanja hoće li biti negdje Titov trg ili ne. Kad govorimo u kontekstu, dakle, europskih suvremenih politika, odnosa prema totalitarizmima, dakle, i hrvatskog stava prema totalitarizmu. Tu moramo biti vrlo oprezni. Znači, ja svoje stavove izričem i za njih se politički borim. Isto tako, oni koji drugačije misle, isto to čine.
Znači, da bismo došli do toga, potreban je politički konsenzus. Jer nametati ono što želiš da je dominantno, pa sutra, jednog dana, izgubiti izbore, pa dođe druga strana, pa onda ona sruši sve što si činio, pa stavi svoje. To nikako nije dobro i ja se nadam da oko tih ključnih datuma i ključnih obilježavanja više nikada neće biti dileme. E sad, ovo je sada pitanje po meni edukacije baš mlađih naraštaja, ljudi koji će se baviti politikom i javnim poslovima, da shvate da ne možemo veličati simbole i ljude koji predstavljaju određene totalitarne režime. To još uvijek nismo riješili i to mi je poprilična enigma kako je moguće da jedan dio ljudi na političkoj sceni odbija tu vrstu dijaloga i odbija da definiramo što je to što je neprihvatljivo i što ne bi trebalo biti. Nismo uspjeli jednostavno to do sada izgraditi. Čitav niz evropski, dakle to je već stečevina europske civilizacije kojoj pripadamo. Dakle, Europske unije i ovog jednog kruga koje mi pripadamo definitivno je rigorozno osudio, pa čak i ozakonio, dakle, progon totalitarnog desnog tog poretka, dakle, nacističko-fašističkog. S druge strane, Europsko vijeće, odnosno Vijeće Europe i Europski parlament više rezolucija su zapravo proglasili jasno i u Hrvatskoj postoji, ja sam 100% siguran, golema legitimacija za to da se osudi totalitarizam. Ne zagovaram, dakle, nasilje, nekako, ne znam, nije zakonski progon, ovo ili ono, ali meni je dosta neshvatljivo da neupitno, dakle, ono što je predstavljao Ante Pavelić ne treba današnjoj Hrvatskoj i nema nikakve sumnje da je taj narativ to je prije svega gubitnički narativ, dakle, i to nije autentična hrvatska politika. Međutim, nije ni Tito. I danas se veoma često postavlja pitanje i izbor između Tuđmana ili Tita. To je bezobrazluk prve vrste i zato govorim, morale bi postojati minimalne nacionalne, dakle, kriteriji koji oko nekih stvari ne dopuštaju, dakle, samovolju na lokalnoj razini. Da biste to imali, morate imati volju svih koji su zainteresirani. Dakle, očito je da u dosadašnje 33 godine nismo uspjeli kao društvo jasno se odrediti prema nasljeđu komunističke Jugoslavije. Da. Dakle, postoje političke snage koje još uvijek brane, zagovaraju jedan dio tih vrijednosti, negiraju zločine i oni su tu i dobivaju i određenu političku potporu. Dakle, to je jedna od slabosti Hrvatske, ajde, došli smo evo do toga, ali i ne vidim drugog načina nego kroz kontinuirani politički rad, obrazovanje, bitku za istinu, da većina građana shvati da to nije primjereno jednostavno. Europske konvencije, odnosno rezolucije Europskog parlamenta i Vijeća Europe jasno osuđuju sva tri totalitarizma, i fašizam, i nacizam, i komunizam, i traže da društva i države sa pijetetom idu prema žrtvama tih totalitarnih i zločinačkih režima. Kod nas tu to škripi. Očito je zbog toga što smo nakon komunističkog razdoblja imali Domovinski rat, gdje se opet tražilo zajedništvo, puno ljudi iz bivšeg sustava. Kompromisi, nažalost. Dakle, mi smo prošli to nešto što druge države nisu. I očito da je ostala ta jedna sada rana na našem društvu, ali treba je liječiti. Mnoge stvari su izgledale puno lošije nego sada. Sjetite se 2000. godina. Detuđmanizacija. Sjetite se odnosa prema Gojku Šušku, pa prema Domovinskom ratu, prema herojima Domovinskog rata koje je ganjao Haški sud. Da. Sve smo to izdržali i vratili te ljude i te događaje tamo gdje im je pravo mjesto u hrvatskoj povijesti. Dakle, ja vjerujem da će protokom vremena i to nešto što po meni nije dovoljno dobro izbalansirano ipak sjesti na svoje mjesto. Evo samo to pitanje, predsjedniče. Dakle, postoje stvari koje su uvijek po definiciji teoriji države, dakle, u ingerenciji država. Meni je profesor Đidara jednom prilikom na jednoj tribini u Splitu rekao, vrhunski autoritet, da je, dakle, država mora djelovati na cijelom dijelu svog prostora i otvarati prostor komunalnoj, lokalnoj, samoupravnoj, svakoj toj strukturi. Međutim, postoje stvari koje štiti država. To je, recimo, ljudska prava. Mi baš zbog te neuređenosti tog odnosa imamo ideju, mogućnost da u nekom gradu zabrane, recimo, jednog pjevača, a ne zabrane drugog. Zašto? On procjenjuje da to odgovara njegov. Međutim, on na taj način ne radi samo estetsku, dakle, selekciju ni diskriminaciju, nego direktno onemogućuje slobodu umjetničkog stvaranja, slobodu rada na određenom prostoru koji je zajamčen svim europskim konvencijama. Dakle, jesu li to pitanja koja bi Hrvatska država sada, koristeći mudre glave,
a na inicijativu recimo Sabora, evo vas ili vlade, HDZ-a kao najjače stranke, okupi te mudre glave i stvori kriterije, odnosno ponudi kriterije koji će biti neupitni s obzirom na konvencije Europe koje Ja bih pripadamo. volio da je tako kao što vi kažete, ali to je očito puno kompleksnije i složenije nego što ovako izgleda u našem razgovoru. Sjetite se samo Vijeća za suočavanje sa prošlošću i sa To smo očekivali da je to početak. Dakle, to je vodio akademik Kusić i po meni zaključci tog vijeća su bili vrlo dobri. Međutim, naišli su na osudu kako sa lijeve strane, tako i s desne strane. Oni koji žive od nereda, pa treba im to. Tako je. To je po meni bio jedan dobar model i on je u stvari pokazao put kojim bismo trebali ići. Međutim, jedan dio društva, medija, politike odbio je sudjelovati i prihvatiti zaključke i raditi na njima, jer imaju neke svoje poglede na i povijest, i politiku, i svjetonazor, tako da za to će trebati vremena. Imaju i svoje bunkere zapravo gdje brane svoje pozicije, dakle to je margina, nažalost, ali ona funkcionira. Vi ste u Saboru nedavno, meni se barem svidio i mnogim intelektualcima koji su mi to preporučali, održali govor o jednom pitanju hrvatskog identiteta. Pozivajući se na hrvatsku tradiciju, 3,5 minute traje, imamo još dovoljno vremena prokomentirati to, pa ću moliti režiju prilog 1 mi dajte, da naši gledatelji pogledaju pa ćemo mi komentirati. Želio bih se osvrnuti na jučerašnji datum, 2. svibnja. Naime, tog je dana 1843. godine, dakle prije punih 180 godina, u Hrvatskom saboru svoj povijesni govor na hrvatskom jeziku održao Ivan Kukuljević Sakcinski, znameniti hrvatski plemić, povjesničar, književnik i političar. Pozvao je tada na uvođenje hrvatskog jezika u škole i urede kako bi ga se u konačnici moglo uvesti u javni život. Valja ponovno podsjetiti na njegove uistinu dojmljive riječi. Još ne zna veća strana naroda našega, kakova je to višnja slast i milina svojim prirodjenim materinskim jezikom govoriti moći i smeti. To samo on iskreno čutiti može, koji je duže vremena među tudjem i narodi u tuđih državah stanovati i živiti morao. Svojim je nadahnutim govorom Kukuljević Sakcinski postavio čvrst temelj onomu što će uslijediti 4 godine kasnije, uvođenju hrvatskog kao službenog jezika u javnoj uporabi. Podsjetit ću zaključak da se hrvatski jezik proglasi službenim izglasan je u Hrvatskom saboru 23. listopada 1847. godine. Kao i mnogo toga, danas govor na vlastitom jeziku doživljavamo kao jednostavnu datost, ne propitkujući težak i mukotrpan put koji je do nje doveo. Ne smije se zaboraviti da je tomu prethodila dugotrajna politička borba kao odgovor na višestoljetnu uporabu latinskog jezika u Hrvatskom saboru, kao i na pokušaje trajnijeg nametanja drugih jezika na raznim hrvatskim teritorijima, ovisno o vremenu i području. Ne smiju se smetnuti sumani nastojanja za očuvanjem hrvatskog jezika utkana u deklaraciju o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika iz 1967. godine. Konačno, nakon osamostaljenja, hrvatski je jezik u modernoj hrvatskoj državi našao svoje mjesto u Ustavu Republike Hrvatske, članku 12. stavku 1. jednom za svagda. Poštovane kolegice i kolege, naš je jezik danas jedan od 24 službena i radna jezika institucija Europske unije. Štiteći ga i ne zaboravljajući sve uloženo u njegovo očuvanje, najbolje afirmiramo vlastitu jezičnu baštinu i nacionalni identitet, dajući tako i bitan doprinos europskoj jezičnoj i kulturnoj raznolikosti. Želim stoga iskoristiti današnju prigodu kako bih pozdravio inicijativu Matice Hrvatske za donošenje novog zakona o hrvatskom jeziku. Njihovu je nacrtu zakona potporu dao i Odbor za normu hrvatskog standardnog jezika Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Uskoro očekujemo da će nacrt navedenog zakona biti pušten u savjetovanje s javnošću. Nakon toga, naporima stručnjaka i jezikoslovaca trebamo pridružiti naše vlastite kao zakonodavca, a sve kako bismo živu riznicu hrvatskog jezika nastavili uspješno štititi i obogaćivati u budućnosti. U vremenu u kojem živimo važno je isticati, posebno našim mlađim naraštajima, značaj jezika kao neraskidivog dijela identiteta hrvatskog naroda. Upravo je zato jučerašnji 2. svibnja za nas toliko važan datum i najbolji podsjetnik da jezik koji baštinimo, naš hrvatski jezik, moramo znati čuvati i njegovati, prilagođavati ga vremenu i neprestano dalje razvijati. Hvala vam.
Gospodine predsjedniče, nekoliko intelektualaca me upozorilo na ovaj govor. U vremenu globalizacije, pritiska na nacije, na obitelj, na čovjeka, pokušaj redefinicije svega o čemu govorimo, išli ste s ovim govorom i Matica je išla sa inicijativom ozakonjivanja hrvatskog jezika. Dobro je da ste krenuli s globalizacijom. Dakle, činjenica je da se svijet u vrijednosnom smislu mijenja. Ulaskom u velike integracije kao što je Europska unija, ali postajanjem jednog velikog globalnog svjetskog tržišta, uvijek su manji narodi na udaru da izgube zaista dio svoga identiteta. Međutim, kada govorimo o ovom modernom suverenizmu, dakle, nužno je sudjelovati i sigurnosno i gospodarski, financijski u tim globalnim igrama, jer ako ostaneš vani, niko si ništa kao mali narod. Međutim, ova pozicija nama upravo pruža mogućnost da radimo na jačanju našeg identiteta kao naroda, kao države. Jezik je jedan od ključnih elemenata identiteta i zato podržavam ovu inicijativu Matice Hrvatske i gledam, neki se jako ljute, najviše onih koji se ljute su potpisnici one zajedničke deklaracije. Kako ne bi pratio, jasno, zanimljivo je da uvijek s koje strane će doći te kritike, ali nema veze. Kao što sam i rekao, oni se bore za svoje, mi se borimo za svoje. Dakle, ovaj novi okvir u kojem danas igramo ni na koji način ne dovodi u pitanje zaštitu naših temeljnih nacionalnih vrijednosti, našeg identiteta i na tome ćemo nastaviti raditi. I kroz one datume o kojima ste govorili, i kroz ključne ljude hrvatske povijesti, i kroz jezik, i kroz kulturu, kroz običaje, sve to treba očuvati. Ništa od toga nije staromodno. Dapače, vjerujem da je to nešto što će jačati u vremenima koje su ispred nas, ali naravno, to će biti danas iskombinirano i sa novim izazovima, tehnološkim, digitalizacijom, umjetnom inteligencijom, klimatskim promjenama, zaštitom okoliša. Dakle, potpuno novi izazovi, ali da bismo na njih mogli kvalitetno odgovarati, moramo biti jako dobro svjesni sebe i vlastitih vrijednosti. Možemo li to na neki način prevesti ovako jednu zgodnu poruku? Dakle, modernim izazovima, iskušenjima globalnog svijeta idemo se zapravo približiti, a ne suprotstaviti, a suprotstaviti se onome što ne valja u tim procesima, recimo pozivajući se na Antu Starčevića. Kako će Sabor obilježiti i 200. godišnjicu rođenja Ante Starčevića? Mi ćemo kao izaslanstvo položiti vijenac na grob Ante Starčevića. Razgovaram i o nekim okruglim stolovima ili nekim znanstvenim u stvari događajima koji bi trebali osvijetliti djelo i riječi Ante Starčevića, ali tu pozivam opet da ne dolazi sve samo od politike. Imamo akademsku zajednicu, mi u Hrvatskoj demokratskoj zajednici imamo akademsku zajednicu. Znate li da je Pavo Barišić, dakle, da čovjek koji je posvetio cijeli filozofski, praktično, ako isključimo Hegela u ranijem dijelu, i nedavno objavio, bio mi je gost u emisiji, knjigu o filozofiji slobode i prava Ante Starčevića, recimo Starčevićanac par excellence, vrhunski akademac. Da. Dakle, tu je zaista važno, ne može politika sama diktirati. Dapače, ako politika nema zaleđe znanstvene, akademske zajednice, onda to vrlo često izgleda poprilično prazno i politikanski. Dakle, tu rad mora biti sinkroniziran. Je li preinertna naša akademska zajednica? Ovako, ajde, ja znam da ne smijete kao predsjednik Sabora baš izazivati, ali evo, to me jako zanima. Ja mislim da je, najiskrenije. Teško mi je sada, ne bih htio davati te ocjene koje bi onda mogle izazvati i polemike, ali pozivam sve da ono što je važno za hrvatsku kulturu, identitet, za hrvatski narod, da baštinimo to, da radimo na tome, da razvijamo to. Još jednom ponavljam, bez obzira na ove globalne izazove ovog modernog vremena, puno lakše ćeš se s njima nositi ako znaš tko si i ako si čvrsto usidren u svoju kulturu i povezan s ljudima koji su nas doveli da imamo ovo što je danas Hrvatska. Da, zanimljivo, teško će to biti objasniti Anti Tomiću, Edi Popoviću koji je brutalno reagirao. Ante Tomić čak jednog Miru Gavrana koji je ono svjetsko ime u svakom pogledu naziva nekakvim polupiscem ili ne znam nije to. A znate li da kod predsjednika Milanovića
dakle, suvremenog suvereniste, neću polemizirati o njemu, Zdravko Zima je potpisnik te deklaracije, on mu je jedan od ključnih savjetnika, to je Željko Jovanović. Dakle, to je jedan cijeli gemišt tih stvari. Hoće li proći ovaj zakon brzo i do kraja ove godine? Očekujemo od ministarstva koja su nadležna, Ministarstva kulture i znanosti, da iziđu sa prijedlozima, da prođe to javnu raspravu, doći će tada u Hrvatski sabor. Ja sam siguran da ćemo mi to donijeti, da ćemo imati što je širi mogući suglasje oko toga. Ali kad ste spomenuli već ove ljude, vidio sam neke objave, gledajte, što je više uvreda, što je čovjek agresivniji, to pokazuje bijes i nemoć. Dakle, i meni često sam izložen grubim napadima, uvredama, onako difamacijama. Onda kad razmišljam, kad čovjek nema argumente, kad nema snage za argumentiranu raspravu, onda poseže za agresijom, za uvredama i difamacijama. Koliko je ta politika ekscesa zapravo postala jedan dio trendovske nekakve kulture, čini mi se, u javnosti. Evo, time ćemo i završiti, prelazi na vrijeme. Pa svijet se mijenja, drugačije se danas govori, ljudi pokazuju puno manje poštovanja prema drugom čovjeku nego što je to bilo nekad. Naravno da su društvene mreže, portali, oni komentari ispod tekstova na portalima jako utjecali na komunikaciju. Koliko je to opasno u Saboru? Pa, da li je opasno? To nije dobro. Nije dobro da građani gledaju nas koji smo izabrani od strane tih građana, od strane ljudi i od nas očekuju da rješavamo njihove probleme, a oni vrlo često gledaju Sabor kao neku vrstu zabave. I smiju se načinu na koji neki kolege komuniciraju, vesele se ako bude i uvreda i teških riječi. Znači, to nije smisao politike. Smisao politike je rad za javno dobro. Politička borba naravno uvijek ide uz to i dobro da je ima i da bude žestoka, ali moramo paziti na dignitet, dostojanstvo drugog čovjeka koji drugačije misli nego što mislimo mi. To se je izgubilo i nekad su to bili incidenti koji su se događali rijetko. Danas je to praktički svakodnevna pojava. Vidite koliko je ljepše sa mnom ovdje razgovarati 55 minuta nego u Saboru se na te s njim. Hvala vam najljepše na gostovanju. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, gledali ste U ime naroda sa predsjednikom Hrvatskog sabora Gordanom Jandrokovićem. Do nove emisije, ugodnu večer i laku vam noć.